si kasi. Jeste, momci. A ja sam Mohamed Omerović, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod, općine Sapna, naravno. I obzirom da je Preporod već 20 godina organizator tih druženja na otvorenom, odnosno Sapanskog ljeta, između ostalog ja sam kao predsjednik koji je naslijedio bivše predsjednike preuzeo tu ulogu organizacije druženja na otvorenom i evo traje već kako prilike negdje po 20 godina. Nekako je termin napravljen kad je dijaspora, jel uvijek ovaj datum bio? Pa inače, Sapansko ljeto kreće negdje sa završetom školske godine, to je negdje otprilike od polovine juna mjeseca i traje svake godine do početka nove školske godine, odnosno septembra mjeseca. I tako, to su otprilike taj termin, izuzev nekih bitnih datuma, jer mi recimo izuzmemo organizaciju zato što su dani žalosti stišu, pogotovo kada je Srebrenica u pitanju, da 10 dana ništa se ne svira, nikako nema javnog. Svakako, dobro došli u Sapansko ljeto, ja se zahvaljujem Mehmedović HG, zatim zahvaljujem, drago mi je, pratim stranicu Mjesto Zajednice Kodinić Polju, Polje, pratite, to smo mi, to je Podrinje, Sapna spada također u Podrinje, i eto, uvijek ste dobro došli, uvijek će vas ovdje dočekati ljudi koji dobro u srca, osmijeha, zatim možete probati hranu za prostor općine Sapna, imate i za mlade lokale koji su predviđeni za mlade, za okupljanje mladih, stari imaju svoje igranke i tako. Na svakom se po nešto nađe, svi su dobro došli i u bilo kojem dijelu svijete živjeli, tu smo za naše Podrinje. Hvala. Vi ste poznati po vašerima u Sapnu. Svakako, oko 1. maja se organizira taj poznati sapanski vašer, on ima tradiciju, ne znam nije otkad, još što sam ja bio dijete, i tako, Sapna ima tu neku tradiciju javnih okupljenja, što je dobra stvar. Kažem, ova druženja na otvorenom idu sredom i petkom, znači naglasim dane, sreda i petak u terminu od 19 do 22 časa. Hvala lijepo. Evo, dragi gledalci, sve ovdje se nalazimo. Sapni, na manifestaciji Sapensko ljeto. Ovdje se organizuje, kako je rekao jedan od osnivača, organizatora, Papu Srdića, veselja da su raje koji dolaze tu i se druže. Evo mi smo odlučili ovaj petak malo da dođemo ovdje, da snimimo, da vidimo šta se dešava u Sapni. Pa evo u nastavku videa bit će poneko kolo, pa bit će poneka izjava od ovih naših ovdje organizatora, mještana Sapne, a Boga mi dođe ovdje dosta i iz drugih mjesta. Ljudi raje od svakog. Evo pogledajte, već se okupio lije broj. Tek je sunce zahladilo, tako da će tu biti. Baš pa zoro. Drživa se na nastavku. Gdje ćemo napraviti dobri video. Česti! Kako se zoveš? Hamza. Kako? Hamza. Hamza, odakle si Hamza? Jesi odavde? Iz Bosne, jesi odavde? Jesi odavde, iz Sapne? Jesi iz Sapne? Kako se čini ovdje, je lijepo ovo? Je lijepo ovdje? Je. Okreni se da se vidi tvoj dres, ukreni se, jao! Jao, gledaj Hamze, Hamza je lijep ovdje. Okreni se ovam. Igraš li kolo, Hamza? Igraš li kolo? Ha, igraš? Znači, igra se kolo. Vidimo se, Hamza. Evo igrači, čekaju. Gdje je to ovaj krog? Ne znam, nije kako mi šta. Ne smeta. Čili se okuplja sva ekipa. Tu je Ibro Zahirović, Elektro. Jeste spremni? Spremni.
Euro sve ubacio nakon klavijaturu, ubacio ja još malo ritma. I ono guba ću čuje. A što sam ja? Još sve to preozgodne nekako. Nano, kako si nam? Ne vidite se. Loše. Loše. Ime prezime. Imam ja, bar ovo. Nemoj me ništa pita, molim. Što? Nemoj, ne. A što si loše na ovom? Loše sam, ne možda. Ne možeš da hodaš. Pa evo, opet su uspjela doći malo ovdje da se odigra. A uspjela sam, sve sam sadržala za ovog. Za ovog grad sadržala, ja. Dok si došla? Ja. Došla sam od Gorodasa. Jel daleko? Nije. Nije. Kako se čini ovo ovdje što se organizuje? Dobro, sve je ovo dobro. Ovo je moj komšiluk. Tvoj komšiluk? Ja. Igrao narod, veseli se, jel? Sve dobro, za omladinu, za sve. Ima i storije, ima i sve. Ima svega. A kako reći ime i prezime? Alić, Alija. Alić, Alija. Alija, hvala ti što si progovorila koju za naš YouTube kanal. Živa nam bilo. Evo, sa nama su tu YouTuberi. Križari, Star. Bosanska veselja. Momci, šta očekujete danas ovdje? Ja puno sastav. Koji je kolo, ako Bog da? Koji je kolo? Ako Bog da, inšalo. Ime, prezme, tebe smo zapasili da si jedan od boljih igrača. Sunović, Mirzet, ako Bog da. Mirzet, odakle dolaziš ti? Kuljan. Kuljan? Ja, Živinica. Gledao sam te na bosanskim veseljima, udaraš opasno na kolo. Kod ovog kolege, znači, moj, Jaran. Ti si zvijezda. Među najboljim igračima. Najbolji igračima. Dobar, dobar. Jesi bio koji put još ovdje? Ja sam. Bio sam prije možda 2 godine. Kako se čini ovdje ovo? Top, super. Lijep ambijent. Pa nekad onako bude malo manje, ali dobro, top. Ima bolji igrača? Dobra raja. Pa ima. A, ima? Ima, naravno, nađe se džaba. Hajde, vidjet ćemo kako ide. Ne mogu biti najbolji, nikad. A Križević Star? Ti si ovdje domaćin, jel' vam te ne? Ja sam ovdje stalno, ja. Stalno? Stalno, jesam. Jesi svaki put ovdje, jesi? Pa nisam, ono, ovako, petkom inače dolazim. Petkom? Petkom, jesam. Koliko godina unazad se već ovo organizuje? Čega, koliko? Godina se unazad organizuje ovdje ovo. Koliko ja znam, jedno 5 godina. Jedno 5 godina? Ja, 5 godina, koliko ja znam. Ništa raja, može da vidi na vašem YouTube kanalu večerašnja dešava. Ja, večerašnja dešava. Evo našega. Dženida. Dženida, bosanska veselja. Dženide, koji si ti put ovdje? Prvi put. Prvi put? Yes. Kako se čini ovo do sad, raješ? Lijep, lijep. Po tvojom mišljenju će biti dobro kola? Po bit će, trebalo biti. A, treba upat, ufat koji kada? Zato smo ovdje da bude. Ništa, sretna, Dženide. Evo i košpano. Evo, evo mu Garana. Njega sam snimu na traktorijadi. Kako ste vi? Evo, dobro. Odakle vi dolazite? Dolazimo iz Jajića. Iz Jajića? Jeste. Odakle je Role tamo, jel? Role, jeste. Na Tortiradu doći sutra, jel? Ako Bog da, u nedjelju, nije sutra. Ti Medvedović, jel? Jesam. Ma ja. A ja, u nedjelju. Ja sam, ne. Sutra su pripreme. Ma je, pripremaju nešto, pa ćemo, ja. Otkud ovdje da dođeš? O, žena mi je odavno, ja. A žena je odavno? Ovo je moj kraj, ja. Sapna, Jajići, evo Jajići. Dolaziš i stalno ovdje? Pa, povremeno, ne baš stalno. Povremeno? Ja, petkom, obično, ja, tako. Ja. Kako se čini ovo što organizuju? Oni? Kako se čini ovo što organizuju? Pa dobro je, da malo se raja vidi, da malo, šta ja znam, mi se međusobno prilike i poznamo puno, do 50%. Znamo i zvana i nam ovdje moje kraje, ja sam ovdje mogu futbal. Večeras bi trebao biti dobra igranka, lijepo je vrijeme. Pa, trebalo bi, došlo je dosta dijaspore naši, trebalo bi. Hajde, dodajmo. Česti. Idi kod. Pođi vamo, nemoj bješat. Pođi vamo. Česti. Ha? Prelijep ambijent. Ovdje će večeras da bude baš raj. Dosta. Sa svih strana je opkoljeno igralište. Sad se čeka samo da krene igra. Sad se samo čeka da počnu igrati, jel' le? Ja. Odakle ste vi? Iz Amerike. Amerike, odavde? Išćeli smo. Gdje je to? Kod Brani. Kod Brani? Ja. Jel' ti prvi put ovdje da budeš ovdje? Nije, Boga. Često dođeš? Pa kad god dođem iz Amerike, ja dođem ovdje. I kako se čini ovo druženje? Pa lijepo. Lijepo, ha? Prelijepo druženje.
okupi se roje dosta. Gleda. Dosta se roje, ali sam što ja nikoga ne znam. Svi su mlađi od mene. Vaše ime i prezime? Ali Ajna. Ali Ajna? Ali. Ali? Ajna. Otkud to prezime Ali? Dosta bila za Albance. A za Albance mu date. Pa vidim da nije s naših prostora. Pa no. Zato. Hvala ti. Evo, naše Nane se spremile, čekaju omladinu da zaigraju. Hoće koja Nana zaigrati? Da zaigraju Nane. Uj, Nane najbolje igraju. Jel da, ali nema kondicije se. Odakle vi, mlade dame, dolazite? Thank you.
još jedno kolo da nam pokažeš kako ide. Dala mi je izjel. Hajde, bebo!
si odavde ti ili? Pa i ja sam iz dijaspore, došla dijaspora, na godišnji. A gdje budeš ovdje? U Sapni. Pa je Sapnje, jesi rodom ili si udata u Sapni? Udata. Kako se čini ovo druženje ovdje? Kako mi se čini? Ja? Pa odlično! Budeš li često kad si na odmoru ovdje? Kad su obavezno. Svaki put? Svaki put. A večeras, je li odziv dobar? Dobro, bude više. Bude nekad i više. Sad kad dođu ovi više na odmor.
Safansku, ljeka.